Gradonačelnik grada Vodnjana Dignano iz Hrvatske Klaudio Vitasović posjetio je sa svojim saradnicima Dom zdravlja Blace. Grad Vodnjan u teškim trenucima za opštinu Blace koji su nastali usled prošlogodišnje oluje za potrebe sanacije srušenog krova Domu zdravlja Blace donirao je 10.000 evra. Pa naravno, evo, ja mogu reći da nam je uvijek ugodno ovdje iz Vodnjana doći u Blace i evo, pošto smo se pratimili prije nekoliko godina, mislim da je ono što smo napravili najmanje što smo mogli napraviti sa našu bratsku općinu i evo, želim i Domu zdravlja, ali i općini Blace puno uspjeha u daljem radu, puno i dalje naših susreta i da se situacija kao što je bila prošle godine u 8. mjesecu da se više ne ponovi. U pratnji predsjednika opštine Blace Milana Ćurčića, gradonačelnik Vodnjana obišao je rekonstruisan krov Doma zdravlja Blace, a kroz video prezentaciju pogledao kakve je posljedice prošlogodišnja oluja nanela. Pa evo, danas smo imali lepu priliku da ugostimo gradonačelnika grada Vodnjan iz Hrvatske koja je opština koja je nesebično znači pomogla u rekonstrukciji krova zgrade Doma zdravlja. Ljudi su iz Vodnjana su pogledali, vidjeli, zadovoljni su to što su vidjeli, vidjeli su da su, da kažem, njihova donacija i njihova pomoć otišla na pravo mjesto. U Domu zdravlja i opštini Blace izrazili su veliku zahvalnost pobratimskom gradu iz Hrvatske na nesebičnoj pomoći u teškim trenucima.